Dedi. Dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Danas je 30. studenoga i govorimo o svetom Andriji Apostolu. Danas crkva liturgijski časti svetog Andriju Apostola, Petrova brata, kojeg je Isus prvoga pozvao za svojega učenika, a on je to spremno prihvatio. Evanđelja ga spominju na nekoliko mjesta, pa između ostalog tako saznajemo da je bio ribar iz Becajde, a njegovo grčko ime pokazuje da je proizišao iz obitelji koja je bila otvorena i grčkoj kulturi. Poznati Andrijin križ oblika slova X istaknut je na zastavi Škotske, čiji je zaštitnik. Dobio je ime po ovom apostolu koji je razapet i ubijen na njemu. Ivan nam svjedoči da je Andrija bio Isusov učenik, a nakon što je jednom čuo Ivana Krstitelja kako govori o Isusu kao jaganjcu Božijem, krenuo je spremno za svojim učiteljem, te je u tom smislu i brata Petra pozvao da mu se pridruži. Neki drugi evanđelski tekstovi, a posebno oni koji govore o čudesnom umnažanju kruha, prikazuju Andriju kao iznimno osjećajnog prema onima koji su u potrebama. Sveti se Andrija u ikonografiji često prikazuje s križem X križem, što nam skreće pozornost na predaju koja kaže kako je on mučen i razapet upravo na križu tog oblika. I to slično kao i brat mu Petar, okrenut na glavačke, smatrajući se nevrijednim umjeti kao njegov učitelj. Stoga se takav križ i naziva Andrijin križ, mučenje i razapet u Patrosu, a smatra se da je to bilo 60. godine, imajući na umu važnost tradicije štovanja svetog Andrije u Grčkoj. Papa Pavao VI. Vratio je 1964. relikvije svetog Andrije metropolitu grada Patrasa, a koje su se dotad čuvale u Vatikanskoj bazilici. Štovanje svetog Andrije rašireno je u mnogim krajevima, pa tako se štuje kao zaštitnik od grlobolje, kostobolje, zaštitnik je ribara i ribiča, neudanih žena i žena koje žele postati majke, umjetnika, pjevača i drugih, a u narodu se njegov blagdan posebno gleda u svjetlu razmeđa kraja jedne i početka druge liturgijske godine. Evo, dragi moji, to bi ukratko bilo to o apostolu Andriji. A mi se vidimo u sljedećem videu. I u kojem mjesecu? I u prvom, drugom. Vidjet ćemo sad, moram provjeriti što sam do sad govorila o kojim svecima, blagdanima, spomendanima, tako da se ne bi ponavljala. Eto, pa ćemo se vidjeti dalje u nastavku.